Tata, danas sam bila na misi kod moje prijateljice, pa sam čula kako u crkvi pjevaju jednu pjesmu koja se zove Jedan kruh na svetom stolu. O kakvom se to kruhu radi? Pita Marija. A tata će, radi se o kruhu, onome kojeg je Isus posvetio na posljednjoj večeri. A svaki kruh koji mi jedemo i danas hostije koje se posvećuju su nastale od klasova žita, a vino je nastalo od trsova, od grožđa. I kao što je kruh i vino nastalo od mnogo plodova, tako i pjesma kaže: nek se i crkva Kristova ujedini oko Isusa, da bude jedno širom svijeta, bez obzira što smo daleko. I da budemo zajedno, a da Krist bude glava, onaj oko kojega ćemo se okupljati i blagujući, odnosno jedući onaj kruh kojega je Isus posvetio na posljednjoj večeri. A sada ćemo čuti tu pjesmu Jedan kruh na svetom stolu. Plod je mnoštva klasova, jedan kalež rujnog vina, skriva mnoštvo grozdova. Neka tako Krist skupi svoju crkvu. Jedan kruh na svetom stolu, plod je mnoštva klasova, jedan kalež rujnog vina, skriva mnoštvo grozdova. Skupi tako svoju crkvu od sveg svijeta naroda. Skupi tako svoju crkvu od sveg svijeta naroda. Nek je resista vjera, jedna ljubav Kristova, ista glava apostolska, nasljednika Petrova, a sve na dar Bogu skuplja ova žrtva presveta. A sve na dar Bogu skuplja ova žrtva